Ja sam Roko Budimir, imam 15 godina i ovim lijekom želio bih da mi prestanu boleti leđa i noge, da se mogu samo brinuti o sebi i da mogu raditi sve što i moji vršnjaci. Ja sam Manđeko Vlahović, imam 12 godina i želim taj lijek da me ne bole leđa, da mogu raditi sve što moji vršnjaci. Ja sam Viktor Šoštić, imam 10 godina, želim lijek da me ne bole noge. Ja sam Lara Hrebak, imam 7 godina i želim da dobim lijek za rast. Ja sam Rafalna za suće, želim da se mogu, da me ne boli glava, noge, leđa i da se mogu igra kao ostale druge djece. Ovi naši mali prijatelji boluju od ahondroplazije, rijetke bolesti koja uzrokuje izrazito nizak rast i još čitav niz drugih vrlo bolnih sindroma koje su u svojim izjavama za Novu TV upravo opisala sama djeca. Prošlog tjedna njihovi su se roditelji otvorenim pismom obratili i zamolili ravnatelje KBC-a Zagreb i Split da odobre interventni uvoz ovog lijeka, jedinog za liječenje ove bolesti i učinkovitog samo u fazi rasta djeca. U Srbiji, Sloveniji i Sjevernoj Makedoniji djeca oboljela od ove bolesti već primaju lijek. U Hrvatskoj 16 djece još čeka odluku nadležnih, iako njihovi roditelji za taj lijek mole još od svibnja lani. Svaki dan čekanja za ovu je djecu šansa manje za život bez bolova i teških simptoma ove bolesti, jer lijek, ponovit ćemo, djeluje samo u fazi rasta. O odnosu zdravstvenog sustava prema oboljelima od rijetkih bolesti danas u Newsroomu govore Jadranka Broz, dopredsjednica Saveza za rijetke bolesti, i profesorica Jasenka Markeljević, liječnica imunologinja iz KBC-a Sestara milosrdnica u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli, hvala vam na dolasku u Newsroom. Dobar dan i hvala što ste nas pozvali. Gospođo Broz, sjećamo se još, dakle, svi vrlo živo one javne bitke za lijek spinraza, onih prosvjeda na koji su izlazili roditelji sa svojom teškom bolesnom djecom. Je li moguće da ćemo ponovno proživljavati istu bitku za jedan lijek praktički na ulici? Ja osobno vjerujem da nije moguće i da ne smije biti moguće, upravo iz tog razloga što su djeca ovoga jednostavno rekla istinu, da oni svakodnevno trpe bolove, oni svakodnevno su onemogućeni u svom rastu i razvoju, a lijek u okolnim državama postoji. Halmed je odobrio lijek u Hrvatskoj i bolničko povjerenstvo ga treba odobriti. Ja vjerujem da će se u bolničkom povjerenstvu naći osobe koje će moći ispuniti one osnovne preduvjete, jer djeca, njihovi roditelji i liječnici koji su prepisali taj lijek su sve preduvjete ispunili. Da, ali činjenica je zapravo da roditelji još od svibnja lani traže taj lijek. Evo, prošli tjedan su se obratili ponovno i javno ravnateljima KBC-a Zagreb, u kojem se zapravo liječi najviše te djece, i KBC-a Split. Odgovora i dalje za sad nema. Profesorica Margeljević, kako je to liječiti osobe koje boluju od rijetke dijagnoze, koje imaju rijetku dijagnozu, boluju od rijetke bolesti? Jel se vi nekad u svom radu onako suzdržavate prije nego što ćete li propisati neku najnoviju metodu ili terapiju za koju znate, jer znate da u Hrvatskoj nije dostupna? Da, situacija je sljedeća. Naime, ja se bavim već preko 40 godina i na fakultetu sam i u bolnici sa autoimunim upalnim reumatskim bolestima. To je veliki, široki spektar bolesti koji pripada, koji se zapravo pripada tim rijetkim bolestima. Njih ima preko 6 do 7 tisuća registriranih. I sada u čemu je problem? Mi smo zapravo u situaciji sada zadnjih desetljeća da nam je dostupna sva terapija koja je dostupna u svijetu. Naime, sve što odobri Europska medicinska agencija odobri i naš sustav zdravstva, tako da su nama ti lijekovi dostupni, koji su skupi ali i koji su vrlo učinkoviti, ali naravno uz određene uvjete koji su propisani u HZZO-u, dakle postoje pravilnici. Mi se moramo držati tih kriterija, ali svaki pacijent koji zadovolji kriterije dobije lijek bez problema, iako mora proći tu proceduru od naše indikacije. Znači, mi se prvo na našoj klinici dogovorimo, proradimo sve te simptome zapravo i kriterije, i na kraju kad odlučimo za pacijenta da treba dobiti, tada ide u proceduru odobrenja na liječničkom povjerenstvu i u pravilu se odobrava upotreba tih skupih lijekova, bioloških lijekova koji su sad zapravo
imperativ u liječenju autoimunih i upalnih reumatskih bolesti i poboljšavaju kvalitetu života tih pacijenata, reduciraju bolovanja, dakle oni su radno aktivni, isto tako su aktivni u svojim obiteljima i zapravo se osjećaju kao ravnopravni članovi društva, nisu izolirani i nisu izdvojeni iz te svakodnevnice. Koliko često je to tako u praksi, odnosno koliko često se događaju upravo ove situacije o kojoj sad razgovaramo kad je riječ o ovom konkretnom lijeku Voxzogo, da zapravo jest odobren, ali nije dostupan? Pa naravno da postoje istraživanja u zapadnoj Europi i u Americi i da rezultati tih istraživanja se prvo, dakle ti lijekovi se odobravaju prvo u okviru njihovih sustava zdravstvenih. I sve što odobri Europska medicinska agencija u biti bude dostupno i nama kroz određeno vrijeme. Nije to taj trend, ali u pravilu je sve dostupno. Još se nisam srela sa situacijom da nešto ne možemo odobriti, čak i u situaciji da možda i nije na listi, možemo pisati posebne dopise i možemo izvan ovih procedura redoviti i zatražiti odobrenje nekog lijeka. Tako da je sve u biti dostupno, možda ne tom brzinom koju ljudi očekuju, ali u svakom slučaju jer mi smo još uvijek socijalna država i vodimo računa o toj osjetljivoj populaciji, jer zapravo civilizacijski doseg jedne države se mjeri načinom na kojim se pristupa osobama koje su u posebnim potrebama, invalidnim osobama, djeci, starijim osobama i slično. Vrlo često upravo u vašu rečenicu ponavljam u svojim emisijama, obično nažalost kad mi dolaze oni koji govore o tome što sve imaju kao pravo na papiru, a što se tako često ili teško omogućuje ljudima u praksi. Evo konkretno kad je riječ o tretmanu koji vi i kao pacijent i kao dopredsjednica udruge koja okuplja jako puno obitelji koje imaju članove oboljele od rijetkih bolesti, što je ono što vi imate kao odnos zdravstvenog sustava? Jeste li vi zadovoljni time kako reagiraju? Mi moramo surađivati sa zdravstvenim sustavom. Mi ovisimo o zdravstvenom i socijalnom sustavu. Međutim, nažalost, ove lijepe riječi profesorice Markeljević ne mogu potvrditi u potpunosti iz razloga što za neke bolesti, u stvari samo za 1% rijetkih bolesti postoji nekakva medikamentacija, postoji lijek. Svi ostali imaju takozvane lijekove siročad, off-label lijekove koji su registrirani za nešto drugo, pa se onda eventualno prema kliničkoj slici upotrebljavaju kod pacijenata sa nekim rijetkim bolestima. Ono što je nama imperativ da se mi osjećamo kao građani drugog reda. Zašto? Zato što mi želimo imati ranu dijagnozu. Kada dobijemo tu dijagnozu, onda želimo da se postupa prema nama tako da nas se osposobi za naš kvalitetan život. Osposobiti nekoga nije samo dati mu lijek, nego dati mu i pravo na rad sa mogućnostima adekvatne fizikalne terapije, sa mogućnostima školovanja, sa mogućnostima socijalnog uklapanja unutar zajednice, sa mogućnostima onih koji ćete pratiti na tom školovanju, da bi nakon toga mogao na svom radnom mjestu ostvarivati maksimum i u stvari vratiti uložena sredstva u zajednicu ovoga koja je to kao isfinancirala. Doktorice Markeljević, koliko je često zapravo upravo to problem, nedostatak adekvatne edukacije za tako neke specifične bolesti, evo kad je riječ kod zdravstvenog osoblja koji se, na primjer, bavi fizioterapijom. Koliko uopće postoji motivacija samih ustanova da nekog educiraju za nešto što je, kako samo ime kaže, rijetka bolest? Pa motivacija u svakom slučaju postoji, ali jedna je motivacija, drugo realizacija te motivacije i mogućnost realizacije, što ovisi opet od čitavom nizu faktora. Ali bi sustav trebalo postaviti tako da nije propusan za takve stvari. Znači da je već to ustrojeno na način da se pravodobno postavi dijagnoza, što je rekla gospođa Broz, i da se onda počne s adekvatnim liječenjem da bi se na minimum svela mogući invaliditet tih osoba. S tim da moram reći, naravno, da je cilj da se oni osposobe i da budu aktivni i produktivni članovi društva, da ostanu svoje obitelji, da imaju svoj život, ali isto tako se srećemo sa dijagnozama koje to ne omogućavaju, dakle sa djecom ili odraslim osobama koje traže jednu kontinuiranu njegu
unatoč tome što primaju skupu terapiju, ali naravno potrebno ustrojiti taj sustav da se prema njima, da se sačuva njihovo dostojanstvo ljudskog bića njihovog i da se poštuju njihove potrebe i da im se osigura adekvatna njega i adekvatna komunikacija i sa najbližim članovima obitelji ili sa medicinskim osobljem na način da taj život ima svoj smisao u tim okvirima unutar kojeg se ti pacijenti nađu, a svi se možemo naći u tim situacijama neovisno da li imamo dijagnozu rijetke bolesti ili ne. Jer zapravo često je dijagnoza rijetke bolesti prati čitav niz drugih dijagnoza koji su zahtijevaju jedan dodatan tretman, dodatni tretman. Znači, cilj je zapravo da bude jedan, da se djeluju multidisciplinarni timovi koji svaki u svom segmentu vode računa o segmentu određenog stanja kod pacijenta i da se to onda obličuje u cjelinu na dobrobit tog čovjeka kojeg liječimo ili osobe ili djete. Kada se spomene rijetke bolesti i lijekove za rijetke bolesti, obično je prvi odgovor zdravstvenog sustava, to je skupo. Neću nikad zaboraviti kad se pričalo o spinrazi, kako mi je jedan vrlo ugledni dječji liječnik tada rekao da ja podržavam da djeca dobiju spinrazu, ali taj lijek košta toliko i toliko, za dvije doze tog lijeka ja mogu kupiti dijagnostički aparat koji će mi pomoći da dijagnosticiram stotine i stotine slučajeva kod djece koja ne boluju od rijetke, nego vrlo uobičajene i česte bolesti i mogu otkriti to u ranijoj fazi. Koliko je zapravo, a kako bi rekla, racionalan ili logičan takav pristup zdravstvenog sustava, ta cost-benefit analiza takvog pristupa liječenja? Pa cost-benefit, ja sam malo prije rekla, naglasila smo mi socijalno orijentirana država u zdravstvenom sustavu našem. Ja mislim da tu treba naći neku razumnu ravnotežu, ali ni u kojem slučaju na uštrb skupih lijekova i liječenja rijetkih bolesti ne smijemo zapravo gledati samo budućnost ljudi koji su izlječivi i koji su perspektivni. Jer je cijela naša civilizacija orijentirana prema toj cost-benefit logici, ne prema logici ljubavi i suosjećanja, milosrđa i liječenja. Mislim, u principu je to to. E sada, oni naravno, kod nas se smatra uspjehom, samo mlad čovjek, perspektivan, zdrav, lijep i tako dalje. I izlječen. I da ako ima perspektivu izlječenja. Ali vi, dakle, vi nikad ne znate zapravo u startu što će donijeti budućnost. Bez obzira je li neka bolest izlječiva ili nije izlječiva. Dakle, postoje oscilacije i mogućnost iznenadnog oporavka, isto tako i urušavanja zdravstvenog stanja kod pacijenata koji imaju perspektivu da budu izlječeni. Znači, ne možemo ili tako novog lijeka koji racionalizirati. Može nego u datim okolnostima moramo poduzeti sve da tom čovjeku osiguramo ono što možemo maksimalno. Gospođo Brost, kako vi gledate na taj pristup? Kako gledate na to kad se kaže ali taj lijek je skup, a koristi ga evo u ovom slučaju samo možda 16 pacijenata? Ja želim da svih 16 pacijenata dobije taj lijek. Točka. Osim toga, želim da svaka ona osoba koja ima rijetku bolest bude prihvaćena kao osoba koja ima pravo, kao i svaki drugi građanin Hrvatske, ima pravo na zdravstvenu zaštitu, sveobuhvatnu zdravstvenu zaštitu, a ne samo onu koja je u tom trenutku dostupna. Želim da svi imaju pravo na ranu dijagnozu, na ono malo lijekova koji su nama dostupni, na adekvatnu fizikalnu terapiju, na adekvatnu psihoterapiju, na adekvatno socijalno umrežavanje kako bi osobe koje žive s njima bile i dalje socijalno aktivne i mogle ostati u obitelji. O čemu razgovaramo danas? Danas razgovaramo o tome da u obiteljima ove djece roditelji razmišljaju o tome da se razvedu, da netko bude socijalni slučaj u drugoj državi da bi njihovo dijete imalo lijek. Zar je to Hrvatska omogućila zdravstvenim sustavom? Ja se s tim apsolutno ne mogu složiti. Dajte mi to objasnite. Što vrlo jednostavno, ako postoji obitelj, skloni su razmišljati o tome, dakle to su mi roditelji sami rekli, da su skloni razmišljati o tome da se razvedu, da majka sa djetetom ode u susjednu državu u kojoj dijete kao socijalno ugroženo dijete može dobiti lijek i da se dijete liječi u drugoj državi, a da otac ostane s drugim djetetom u Hrvatskoj. Pa zar je to rješenje ovog problema? Zar mi zaista nemamo za 16 djece lijek? Pa mislim, troše se novci, gube se milijarde svagdje, a mi ne liječimo djecu koja se trebaju liječiti sada.
ne za N godina, jer za N godina su oni invalidi. Sada su oni djeca u razvoju koji pate svaki dan zbog svoje boli. Svako od tih dječaka i djevojčica su rekli, ja želim da me ne bole kosti, ja želim da me ne boli glava, ja želim da se igram sa svojim prijateljima. Da, ovdje je situacija doista specifična i svaki dan duljeg čekanja je izgubljen jer lijek ima zapravo rok trajanja do faze rasta pacijenata. Sve rijetke bolesti su izuzetno specifične, ali ih možemo gledati uvijek sa ljudskog stanovišta i možemo uvijek napraviti nešto. Možemo napraviti nešto, u ovom slučaju niti fizikalna terapija, niti socijalna pomoć, niti škole, ništa ne mogu napraviti, može napraviti isključivo lijek. Pa onda dajmo toj djeci taj lijek. Očekujete li vi u konačnici reakciju našeg sustava? Zapravo sada u ovom trenutku roditelji kažu, traže reakciju dvije naše velike bolnice. Ja se sad ne bavim sa dječjim bolestima, ali naravno da očekujem. Mislim da je to u konačnici jedino rješenje koje je moguće u ovoj situaciji na dobrobit te djece. Da, vrlo često zapravo farmaceutske industrije kod takvih rijetkih bolesti nemaju puno interesa tražiti uvrstavanje na listu. Da, ali gledajte, naravno da nemaju sad u ovom slučaju kad radi o 400 djece, ali oni onako imaju veliku populaciju s kojom tretiraju druge lijekove, prema tome imaju taj svoj interes koji mogu realizirati u svakoj situaciji. Ipak moraju biti socijalno osjetljivi za manju skupinu djece ili bolesnika odraslih kojima će to pomoći. Ja mislim da se prvenstveno trebamo rukovoditi tim načelom što je još sadržano našoj Hipokratovoj zakletvi, koja je unatoč tome što je prije 2500 godina formulirana, odolila svim mogućim iskušenjima kroz stoljeća, još uvijek se polaže, još uvijek se zapravo naši kolege rukovode principima koji su, etičkim principima koji su tamo navedeni. I mislim da je to u ovom slučaju isto jako važno. Jer naše je da pomažemo. Dakle, mi ne stvaramo te financije, mi ih trošimo, to je točno, ali kad gledate cijeli kontekst društva, onda je to dobit za društvo sa svih aspekata. I financijskog, jer se zapravo onemogućava trošenje novca koji rapidno raste ako se neko ne liječi. Znači, u startu ste već uštedjeli, ali treba dugoročno gledati kakav je rezultat te uštede. Da, to je kod nas problem što vrlo često neka sastavnica sustava gleda samo svoj samo trošak, ovaj a ne gleda činjenicu da ako je nekom niste spriječeni invaliditet, da je to posljedica za čitavu obitelj i posljedično veći trošak. Zato imamo nacionalne programe za rijetke bolesti, odnosno trebali bi imati nacionalni program za rijetke bolesti i sada se na nivou Europske asocijacije u stvari okupili su se ministri zdravstva i ljudi koji mogu na neki način prevenirati ovu situaciju tako da se napravi ovaj jedinstvena europska strategija za rijetke bolesti, pa će onda vjerojatno i ta dva naša nacionalna programa koja nisu zaživjeti, jer trudimo se pratiti europske trendove, pa neka onda naši europski trendovi budu na korist oboljelih, neka budu na korist obitelji, neka budu na korist našeg društva, tako da se možemo pohvaliti da smo eto napredni u tom dijelu, a ne da smo na listi iza susjednih zemalja za koje kažemo da nisu u Europskoj uniji, za koje kažemo da nisu dovoljno napredni. Da, i sasvim sigurno ne možemo reći da su bogatije od nas kad je riječ o tome koliko mogu uložiti u zdravstveni sustav. Hvala vam puno na gostovanju u Newsroomu i hvala na svemu što činite za pacijente oboljele od rijetkih bolesti. Hvala vam. Hvala vama na pozivu.